Lijep pozdrav! Ja sam Rajna Banovac, vaš virtualni, ali i stvarni asistent u digitalnom vodiču za vas koji želite naučiti kako se pravilno radi u jednoj vrsti poslovanja, distribucije, roba ili usluga koje nazivamo multilevel marketing. U ovoj lekciji obradit ćemo jedan od najčešćih prigovora Nemam novaca. Kada vam osoba kaže da nema novaca za start, odgovorite. Vjerujem. Pa zato smo se i sastali da zaradimo novac. Idemo vidjeti kako da nađete novac za početak. Koliko trenutno imate novaca za izdvojiti u svoje poslovanje? Sigurno imate nešto sakriveno ili neku rezervu. Možete li nešto iz kuće prodati što vam ne treba? Možete li krenuti s minimalnim iznosom pa naknadno dopuniti? Osoba će uglavnom šutjeti, bit će joj možda i neugodno, ili reći da eventualno može s najmanjim iznosom. Tada odgovorite. U redu. Ovo je pokretanje vašeg vlastitog poduzetništva. Znate li koliko ljudi izdvajaju da bi otvorili, na primjer, kiosk? Sad će osoba nešto pretpostavljati. Da, 20.000 eura i onda rade pet godina ako prije toga ne propadnu dok ne vrate taj ulog. Ako osoba pita može li bez ulaganja, odgovorite. Pa možete i bez ulaganja, ali treba ćete mnogo više vremena do značajnih zarada, a vama treba novac što prije ili tako. Osim toga, ljudi će vas pitati koliko ste vi uložili. Mislite li da bi netko prihvatio ponudu police osiguranja od nekoga tko nema najjači paket osiguranja? Jer svi koji rade, na primjer, osiguranje u ovom primjeru, imaju najjače police za sebe. Kao početnici volimo učlaniti novu osobu, makar se ona ne izjašnjava s kojim poslovnim paketom bi startala ili jednostavno kaže da će probati učlanjivati bez ulaganja. Pa prihvatite i tu soluciju i podržite novoga člana. Ali dodajte ovu rečenicu. Pitao bih vas nešto: da vas sad netko pita da li biste željeli kupiti novi Mercedes A klase koji košta 250.000 kuna, a slučajno sada možete ga dobiti pred svoj stan, pred svoju zgradu, pred kuću za 50.000 kuna. Biste li našli tih 50.000 kuna? Čovjek će se tada odmah smijati. Onda kažemo, jela da bi? Pa naravno da bi. Ako ništa drugo, ako nam se Mercedes ne sviđa, pa ćemo ga prodati. Evo, idemo dalje. Evo, ako ste osoba koja već dobro zarađuje u ovoj profesiji, slučajno slušate ovu lekciju, ili ste osoba početnik i odlučili ste odmah ići na veliko, vjerojatno primjenjujete sljedeću tehniku. Evo, razgovarate prvi put sa osobom, a da joj uopće ne govorite o kojoj se kompaniji radi. Objasnite joj način zarade i da je neophodno da krene s određenim početnim iznosom. Tu vi određujete koji bi bio iznos da biste prihvatili osobu u svoj poslovni tim i njoj se posvetili. Ako ste veliki igrač, tražite isto tako osobe koje su spremne igrati na veliko. Na ovaj način sklapa se suradnja i učlanjujemo, regrutiramo novoga člana samo ako je spreman startati kao suradnik i kao ulagač u svoj vlastiti poslovni paket. Ukoliko nije, zauzimate stav da onda ne možete zajedno surađivati jer vi tražite suradnike i odlučne osobe spremne ući u akciju i napraviti big deal, ili u najmanjem slučaju kažete, ok, ako vam se sviđa proizvod ili želite dobivati proviziju na vlastitu kupovinu, onda budite kupac. Zašto ne? Eto, u tom slučaju uputite osobu na osnovne informacije kako koristiti sustav kao kupac i time ste završili. Može se dogoditi da se osoba zainteresira naknadno za više, pa ćete pratiti i koji put kontaktirati i pitati je li zadovoljna proizvodom, treba li joj pomoć oko naručbe i tome slično. U ovoj lekciji toliko, a u sljedećoj govorit ćemo o prigovoru koji je također najčešći, a to jeste nemam vremena.